PIK Vrbovec, vodeća je mesna industrija u Hrvatskoj regiji koja se bavi proizvodnjom, prodajom i distribucijom svježeg mesa i mesnih prerađevina. Kao pokretač trendova u mesnoj industriji, PIK Vrbovec je kompanija koja kontinuirano ulaže u visoku tehnologiju, inovacije i nove proizvode, te je zahvaljujući tome tržišni lider na hrvatskom tržištu. Mesna industrija u Vrbovcu osnovana je još davne 1938. godine, a od 1961. godine posluje pod nazivom PIK Vrbovec. U PIK Vrbovcu dugi su se niz godina proizvodili i razvijali kvalitetni proizvodi od mesa pod brendom PIK, koji su svoje potrošače nalazili u Hrvatskoj, ali i na izvoznim tržištima. Najvažniji trenutak u povijesti PIK Vrbovca zasigurno je 2005. godina, kad kompanija ulazi u sastav Agrokor koncerna. Od tada, kroz realizaciju velikih investicijskih projekata, započinje intenzivan rast i kontinuirani razvoj kompanije. Zahvaljujući značajnoj modernizaciji i kontinuiranom ulaganju u kvalitetu i razvoj, uz stvaranje novih trendova, PIK je postao tržišni lider u Hrvatskoj, ali i važni regionalni proizvođač. U 2009. godini otvorena je PIK-ova nova tvornica svježeg mesa s kapacitetom od 100.000 tona mesa na godinu i jedna je od najvećih i najmodernijih ovakve vrste u Europi. U 2012. godini realizirane su 3 velike investicije: tvornica za proizvodnju trajnih kobasica, pogon za narezivanje i pakiranje mesnih prerađevina i novo skladište gotove robe. Investicijom u novu tvornicu za proizvodnju trajnih kobasica značajno su se povećali kapaciteti. Danas je to najsuvremenija tvornica u regiji u koju su implementirana najnovija tehnološka dostignuća, a proces proizvodnje je automatiziran i strogo kontroliran. Novi pogon za narezivanje i pakiranje najmoderniji je pogon u ovom dijelu Europe. Uvođenjem nove vrhunske tehnologije narezivanja proizvoda prilagođavamo se svjetskim prehrambenim trendovima i uvodimo nove inovativne proizvode na tržište. Program PIK narezaka prati promjene suvremenog načina života, a prednosti narezaka su prvenstveno u čuvanju svježine proizvoda, uštedi vremena potrošača i praktičnosti. Treća investicija je novo, još veće i modernije skladište gotove robe ukupnog kapaciteta 3300 paletnih mjesta, odnosno 1000 tona gotovih proizvoda. U korak s ostalim investicijama ulaže se i u sustave upravljanja kvalitetom, okolišem i energetskom učinkovitošću, zahvaljujući čemu je PIK Vrbovec ponosni vlasnik svih važnih certifikata, a odobren je i izvoz na svjetska tržišta. Maksimalni higijenski standardi u svim tvorničkim prostorijama i laboratorijima, te istovremena svjesnost o važnosti očuvanja okoliša, čine postrojenja PIK Vrbovca industrijom 21. stoljeća. Ukupan iznos investicija u PIK Vrbovcu od 2005. do 2016. godine iznosi preko 1,2 milijarde kuna. PIK Vrbovec danas je poznat po vrhunskim proizvodima, kao što su PIK šunke, PIK mortadela, Piko, Panona salama i PIK svježe meso. Svaki od ovih proizvoda tržišni je lider u svom segmentu. Njihovu kvalitetu potvrđuju i brojne domaće i međunarodne nagrade i priznanja. U 2016. godini PIK Vrbovec je na tržište isporučio preko 105.000 tona svježeg mesa i mesnih prerađevina. Zadovoljstvo potrošača motiv je koji pokreće PIK Vrbovec, te je ujedno najveći imperativ pri razvijanju novih proizvoda i postavljanju trendova. Tome svjedoči i projekt Manje je više, u sklopu kojeg PIK Vrbovec na stolove potrošača donosi cijeli asortiman mesnih prerađevina pod brendom PIK bez pojačivača okusa, bez umjetnih bojila, bez glutena, bez soje i sa smanjenim udjelom soli od 25%. Dugoročan odnos s potrošačima moguće je jedino kroz vrhunsku kvalitetu proizvoda i prepoznatljiv brend koji ima višegodišnju tradiciju, a istovremeno je suvremen, privlačan i prihvaćen kod svih generacija. Che buona mortadella! Eccellente! Panona je genialna! Che è roba! Vrbovec Panona, fantastisch! PIK, povjerenja i kvaliteta.